Bukovca obilježen je u njegovoj rodnoj kući u Cavtatu i to u sklopu Epidaurus festivala. Obljetnica rođenja je jednog od najpoznatijih hrvatskih umjetnika. Drugi je put zaredom svečano proslavljena u njegovoj rodnoj kući. Jednom kad sam ovdje kao mala došla, rekla, a zašto ovdje nema pijana, zašto ovdje nema klavira, ajmo čim tođe koncerte. Za sada nemamo instrument klavir, ali imamo druge instrumente. Imamo genijalne predavače, imamo krasne umove, prepune erudicije. Pa je u sklopu programa Epidaurus festivala njegova kuća još jednom postala mjesto na kojem se o Bukovcu i njegovom životu otvoreno razgovara. Tim povodom u Cavtat je došao i predsjednik Matice Hrvatske Igor Zidić, a tema njegovog predavanja bila je Bukovac i Zagreb. Nisam htio tom temom opet dovoditi Zagreb u prvi plan, nego sam htio pokazati da je samo nekoliko godina Bukovac potpuno revolucionirao prilike i stanje u Zagrebu, da je zapravo učinio više nego mnogi u 50 godina. A u tom razdoblju stvarana je hrvatska moderna umjetnost, kao i mnoge njene institucije, većinom zaslugom Vlaha Bukovca, koji je veliki dio tog vremena proveo educirajući mlade umjetnike, iako i sam tek 30-ak godina star. On je društvo ljubitelja umjetnosti pretvorio u društvo umjetnika. Dakle, profesionalizirao je situaciju. Sudjelovao je u izgradnji i na njegov poticaj dobrim dijelom u izgradnji prvih profesionalnih atelijera u Zagrebu. I tako dalje, to je cijeli niz velikih izvanrednih stvari koje je napravio. Njemu pak u čast 158. rođendan proslavljen je na mjestu gdje se rodio, u zvuke glazbe, spomen na njegov život, ali najviše u okruženju umjetnosti za koju je živio. Stolica više